tornado. Bila jednom jedna djevojčica po imenu Heidi. Bila je znatiželjna, vesela i puna života. Jednog dana njezina teta Dete odlučila ju je dovesti visoko u planine. Heidi je imala samo 5 godina. Visoko u švicarskim Alpama živio je Heidin djed. Živio je sam u maloj drvenoj kolibi iznad sela Meyenfeld. Koliba je stajala na zelenoj planinskoj padini, daleko od drugih ljudi. Djed je bio siromašan i imao je samo 2 koze. Dete je dovela Heidi u kolibu i rekla djedu da će djevojčica od sada živjeti s njim. Vjerovala je da je to najbolje mjesto za Heidi. Djed se nije raspravljao i Heidi je ostala. Od prvog trenutka Heidi je zavoljela planine. Svježi zrak ju je činio sretnom. Široke zelene livade činile su joj se kao potpuno novi svijet. Djed joj je pokazao malu kolibu. Bila je to jedna soba sa stolom, stolicama, ormarićem i velikim loncem za kuhanje. Djed je spavao pokraj vatre. Heidi je odlučila spavati na tavanu. Djed joj je napravio mekan krevet od sjena. Heidi se smijala i osjećala se kao kod kuće. Djed se jako brzo vezao za nju. Sljedećeg dana Heidi je upoznala Petera, mladog pastira koza. Svako jutro vodio je koze na planinske pašnjake. Heidi mu se pridružila i povela i djedove koze. Zvale su se Bijelka i Smečka. Dani su im bili puni sunca, cvijeća i smijeha. Heidi je svakim danom postajala sve snažnija. Slobodno je trčala livadama i bez problema se penjala uz brda. Ljeto je brzo prošlo i stigla je zima. Snijeg je prekrio planine. Svijet je postao tih i bijel.
Tijekom zime Heidi je puno vremena provodila s Peterom i njegovom obitelji. Jednog dana djed je odvezao Heidi sanjkama do Peterove kuće. Tamo je upoznala Peterovu majku i njegovu slijepu baku. Baka je voljela slušati Heidin glas i njezine priče. Baka je živjela u siromašnoj i trošnoj kolibi. Heidiju je bilo žao. Zamolila je djeda da pomogne popraviti kolibu. Pristao je. Bio je to prvi put nakon mnogo godina da je pomagao drugim ljudima. Dok je radio, Heidi je sve zabavljala svojim veselim pričama. Prošle su 3 godine. Heidi je sada imala 8 godina. Ljudi su govorili da bi trebala ići u školu. Isprva je djed odbio. Onda se vratila teta Dete. Odlučila je odvesti Heidi u grad Frankfurt. Heidi je morala napustiti planine. Peter je bio ljut. Baka je bila tužna. Djed se osjećao bespomoćno. U Frankfurtu je Heidi živjela s obitelji Sesemann. Trebala je praviti društvo Klari, djevojčici koja nije mogla hodati. Heidi je također upoznala strogu domaćicu, gospođicu Rottenmeier. Život u gradu bio je težak za Heidi. Strašno su joj nedostajale planine. Nedostajale su joj koze, vjetar i otvoreno nebo. Jednom je slijedila crkveni toranj, nadajući se da će je odvesti kući. Nije. Heidi je postala tužna i povučena. Jela je manje i postala blijeda. Noću su se u kući događale čudne stvari. Ljudi su vjerovali da kuću proganja duh. Pozvali su liječnika. I on je otkrio istinu. Heidi je mjesečarila. Hodala je u snu. Vjerovao je da je samo planine mogu izliječiti. Heidi su odmah poslali natrag djedu.
vratila se u Alpe s radošću u srcu. Potrčala je do Petera i njegove bake. Svi su je toplo dočekali. Djed je odlučio tijekom zime živjeti bliže selu. Kasnije je Heidi dobila pismo od Klare. Kad je stiglo proljeće, Klara je došla u posjet. Ostala je s Heidi u planinskoj kolibi. Planinski zrak učinio je Klaru snažnijom. Jednog dana Peter je iz ljubomore odgurnuo Klarina kolica. I kolica su se razbila. Ali uz Heidinu pomoć Klara je ustala. Korak po korak i počela je hodati. Čudo je sve zadivilo. Peter je priznao svoju pogrešku i oprostili su mu. Od tada je Heidi živjela sretno između sela i planina. Duboko u plavim dubinama velikog oceana živjela je mala sirena sa svojim sestrama i ocem, kraljem mora. Mala sirena voljela je svoj život ispod valova. Igrala se među crvenim koraljima s raznobojnim ribicama i nježnim morskim konjićima. Najviše od svega voljela je slušati priče o ljudima i svijetu iznad morske površine. Željela je znati sve o tome kako ljudi žive na kopnu. Sanjala je da ih vidi vlastitim očima, ali odlazak na površinu bio je zabranjen. Kad je napunila 18 godina, otac joj je za rođendan odlučio ispuniti jednu želju. Dopustio joj je da prvi put zapliva do same površine mora. Kad je mala sirena ugledala sjajni zalazak sunca, bijele oblake na nebu i čula pjev ptica, ostala je bez daha. Sve joj se činilo čarobno i potpuno novo. Uskoro je pala noć, ali ona je i dalje promatrala svijet iznad mora. U daljini je primijetila veliki drveni brod ukrašen blistavim svjetlima. Ljudi su veselo plesali na palubi, a tiha glazba širila se zrakom. Znatiželjna i očarana, mala sirena zaplivala je bliže. Ubrzo je shvatila da ljudi slave poseban dan. Mladi princ slavio je svoj rođendan. Na trenutak se okrenuo u njezinu smjeru. Pogledi su im se gotovo susreli, a mala sirena se brzo sakrila.
znala je da je ne smije vidjeti. Ali tada se u njezinu srcu dogodilo nešto neobično. Bila je to ljubav. Ljubav na prvi pogled. Dok je potajno promatrala princa, vrijeme se iznenada promijenilo. Tamni oblaci nadvili su se nad brod, zagrmjelo je, a vjetar je postajao sve jači. Počela je strašna oluja. Brod se silovito ljuljao dok su valovi udarali od njega. Glavni jarbol se slomio, a drugi je pao preko palube. Samo nekoliko trenutaka brod je počeo tonuti. Mala sirena bila je prestravljena, ali je znala da mora nešto učiniti. Odlučila je spasiti princa kojeg je zavoljala. Skupivši svu snagu, zaronila je duboko u more. Princ je tonuo sve dublje, ali mala sirena nije odustajala. Plivala je brže i stigla do njega u posljednjem trenutku. Uhvatila ga je za ruku i brzo zaplivala prema površini kako bi mogao udahnuti zrak. Stigli su do obale, a ona ga je nježno položila na pijesak. Zatim se sakrila iza velike stijene i čekala da se probudi. Ubrzo je mlada djevojka došla na plažu. Kad je stigla do princa, on je otvorio oči. Pomislio je da ga je ona spasila. S osmijehom joj je pružio ruku i zajedno su krenuli prema njegovu dvorcu. Srce male sirene tada se slomilo. Princ je nikada nije vidio. Tužna i tiha vratila se u dubine mora. Nedugo zatim njezin je otac saznao da se zaljubila. No nije tome pridavao veliku važnost, misleći da je još mlada. Ali iz dana u dan mala sirena postajala je sve tužnija. Nije mogla zaboraviti princa i stalno je sanjala o životu na kopnu. Znajući da joj otac to nikada neće dopustiti, donijela je tajnu odluku. Zaplivala je duboko u mračnu podvodnu špilju u kojoj je živjela morska vještica. Mala sirena ispričala joj je svoju priču i zamolila je da joj rep pretvori u ljudske noge. Vještica je pristala, ali je tražila strašnu cijenu. Za uzvrat je željela njezin prekrasan glas. Iako prestrašena, mala sirena je pristala.
Ljubav prema princu bila joj je važnija od svega. Popila je čarobni napitak. Njezin rep pretvorio se u noge. Otišla je princu, ali više nije mogla govoriti. Nije mu mogla reći da mu je ona spasila život. Princ ju je ljubazno primio i dao joj mjesto gdje će živjeti. Provodili su mnogo dana zajedno, šetajući i dijeleći lijepe trenutke. Pričao joj je o svom životu. Ona ga je slušala u tišini, želeći progovoriti. Jednoga dana princ joj je rekao da se mora oženiti djevojkom koja ga je spasila. Bol je ispunila srce male sirene. Uzela je papir i počela pisati istinu. Ali strah ju je zaustavio. Na dan prinčeva vjenčanja, mala sirena vratila se moru. Kad je skočila u vodu, noge su joj se ponovo pretvorile u rep. Otpljevala je do oca i zaplakala u njegovu zagrljaju. Rekao joj je da ona pripada moru. Jednoga dana ponovno je zaplivala do površine. Vidjela je princa na brodu s njegovom lijepom ženom. Shvativši da više ništa ne može promijeniti, zauvijek se vratila u dubinu. Od toga dana nikada više nije bila potpuno sretna. Ponekad, dok je njegov brod plovio morem, princ je mislio da vidi malu sirenu kako pliva uz njega. Zlatokosa i 3 medvjeda. Jednom davno u maloj šumskoj kolibi živjela je obitelj medvjeda. Tata medvjed je bio velik, mama medvjedica malo manja, a sin je bio najmanji među njima. Svatko od njih je imao svoju zdjelicu za kašu, krevet za spavanje i stolac za sjedenje. Jednog dana mama medvjedica je za doručak napravila kašu, a kako je kaša bila vruća, obitelj medvjeda je odlučila krenuti u šetnju dok se kaša ne ohladi. U maloj kući pored šume živjela je jedna djevojčica. Imala je plave oči i dugu zlatnu kosu, zbog koje je dobila ime Zlatokosa. Zlatokosa se voljela igrati na šumskoj livadi i šetati šumom. Iako ju je mama često upozoravala da se ne smije previše udaljavati od kuće, Zlatokosa ju nije baš uvijek poslušala. Jednog jutra Zlatokosa je izašla iz kuće i krenula prema šumi. Htjela je ubrati šumsko cvijeće, ali kako je lijepog cvijeća bilo posvuda, djevojčica je svakim korakom išla sve dublje i dublje u šumu.
Zlatokosa se toliko zabavljala branjem cvijeća da nije ni primijetila koliko se udaljila od livade. Uskoro se našla pred malom kolibom. Pogledala je kroz prozor i ugledala zdjelice s hranom. Bila je gladna, pa je odlučila otvoriti vrata i ući u kolibu. Kaša je baš lijepo mirisala i Zlatokosa je prvo prišla najvećoj zdjeli. Međutim, kad je probala, ta kaša je još uvijek bila vruća, pa je prišla srednjoj zdjelici, ali ta je bila potpuno hladna. Odlučila je probati kašu iz najmanje zdjelice. Ta je bila kako treba i djevojčica je pojela sve. Pokušala se popeti na prvi stolac, ali je bio previše visok. Bio je to stolac tate medvjeda. Zatim se htjela popeti na stolac mame medvjedice, ali ni on njoj nije odgovarao. Tek je treći stolac bio prave veličine. Ali kada je Zlatokosa htjela ustati, dogodilo se nešto nezamislivo. Stolac se polomio. Zlatokosa je bila sve umornija i otišla je na kat gdje je pronašla 3 kreveta. Prvo je skočila na najveći krevet od tate medvjeda, ali je bio previše tvrd. Probala je i leći na krevet mame medvjedice, ali on je bio previše mekan. Na kraju se ispružila na krevetu malog medvjedića i zaspala. Dok je ona tako spavala, 3 medvjeda su se vratila iz šetnje. Kad je tata u svojoj zdjeli ugledao žlicu, dubokim glasom je uzviknuo da je netko dirao njegovu kašu. Mama medvjedica je u svojoj zdjeli vidjela žlicu, pa je i ona uzviknula da je netko dirao njezinu kašu. A zdjelica malog medvjedića je bila prazna, pa je mali medvjedić od tuge zaplakao. Pogledali su okolo i primijetili da je netko sjedio na njihovim stolicama. A mali medvjedić je otkrio da je njegov stolac polomljen. Tata medvjed je bio jako ljut. Mama medvjedica isto, a mali medvjedić je bio jako tužan. Onda su svi otišli uz stepenice. Tata medvjed je primijetio da je netko ležao na njegovom krevetu, a mama medvjedica isto. A kad je mali medvjedić pogledao svoj krevet, otkrio je da je u njemu netko zaspao i još spava. U tom se trenutku Zlatokosa probudila i kad je ugledala 3 medvjeda, uplašeno je skočila. Pojurila niz stepenice i trčala sve dok nije vidjela svoju kuću. Nakon te avanture je uvijek slušala svoje roditelje. Nije više lutala šumom i nije nepozvana ulazila u tuđe kuće. Obitelj medvjeda je odlučila napraviti novu kašu. Popravili su stolicu, poravnali krevete i nikad više nisu ostavljali kašu da se hladi.
U jednoj dolini, kraj šume pune životinja i cvijeća, stajala je mala kućica. U njoj je živjela udovica sa svoje 2 kćeri, Snjeguljicom i Ružicom. Pred kućom su rasle 2 ružine grane, jedna s bijelim, a druga s crvenim cvjetovima. Snjeguljica je bila tiha i mirna poput bijele ruže, a Ružica vesela i razigrana poput crvene. Obje su djevojčice bile dobre i vrijedne. Snjeguljica je najradije ostajala kod kuće i pomagala majci, dok je Ružica trčala po poljima i livadama. Ali nikada se nisu odvajale, uvijek su bile zajedno. Njihova ljubav bila je toliko snažna da ih je svaka životinja u šumi smatrala prijateljicama. Zec bi im dolazio jesti iz ruke, srne bi pasle kraj njih, a ptice su im sjedale na ramena. Čak su i lisice i vjeverice dolazile u vrt da se igraju oko njih. Zimi, kada je snijeg prekrivao krov i polja, sjedile su uz ognjište s majkom. Majka bi plela, Snjeguljica bi čitala knjige, a Ružica bi slušala i ponekad pjevala. Jedne hladne večeri, dok je vani vijala mećava, začuo se snažan udarac na vrata. Majka im reče: "Djevojke, otvorite, možda netko traži sklonište." Kad su otvorile, pred njima je stajao ogroman medvjed, sav prekriven snijegom. Snjeguljica i Ružica prvo se prestrašiše, ali medvjed reče: "Ne bojte se, smrzavam se na ovoj zimi, pustite me da se ugrijem." Majka ga pusti unutra, a medvjed legne pokraj vatre. Ubrzo se sestre oslobodiše straha i počnu ga gladiti po mekom krznu. Od tada je svake večeri dolazio. Igrale su se s njim, povlačile ga za šape, a on bi se valjao po podu i brundao od veselja. Kada je došlo proljeće, medvjed reče Snjeguljici i Ružici: "Vrijeme je da odem. Moram čuvati svoje blago od zlog patuljka. Čuvajte se i vi njega." Djevojčice su bile tužne što odlazi, ali obećale su biti oprezne. Jednog sunčanog dana otišle su u šumu brati cvijeće. Na livadi punoj leptira i tratinčica čule su jauk. Ugledaše patuljka kako mu se brada zaplela u korijenje stabla. Ružica potrča i izvuče mu bradu, a Snjeguljica joj je pomogla osloboditi ga. Ali patuljak im nije zahvalio, nego poviče: "Kako ste to nespretno učinile, mogli ste mi potrgati bradu." Zatim pobježe mrmljajući od bijesa. Nekoliko dana kasnije kod rijeke ugledaše istog patuljka. Brada mu se bila omotala oko ribarske udice.
Snjeguljica ga oslobodi, a Ružica mu vrati ribu koju je izgubio. Umjesto zahvale, Patuljak im opet grubo dobaci i pobjegne. Treći put sretoše Patuljka na proplanku. Nosio je vreću dragulja, ali bio je preslab da je podigne. Vikao je na njih da mu ne smetaju. Tada iz šume izađe veliki medvjed. Patuljak kriknu od straha, ali medvjed ga udari šapom i Patuljak zauvijek nestade. Snjeguljica i Ružica prepoznaše svog starog prijatelja medvjeda. Odjednom njegovo krzno se razdvoji i pred njima stane lijep princ. Objasnio im je da ga je Patuljak začarao i pretvorio u medvjeda, ali je njegova smrt razbila čini. Princ povede Snjeguljicu i Ružicu u svoj dvorac. Tamo su djevojke živjele s majkom u blagostanju. Kasnije se Snjeguljica udala za princa, a Ružica za njegova brata. Dvorac je bio ispunjen pjesmom, veseljem i ljubavlju. A Snjeguljica i Ružica ostale su nerazdvojne kao dvije ruže iz vrta njihove majke. Bajka o ribaru i ribici. Jednom davno, u jednom malom selu pokraj plavog mora, živio je jedan stari ribar sa svojom ženom. Živjeli su u siromašnoj, trošnoj, maloj kolibi od gline. Svako jutro, prije nego što bi sunce obasjalo obalu, ribar bi izlazio u svoj mali čamac i bacao mrežu u more. Dan za danom, godina za godinom, ribar je hvatao ribe kako bi prehranio sebe i svoju ženu, dok bi ona ostala kući, kuhala ručak i prela. Jednog jutra ribar je, kao i svaki dan, išao na more baciti mrežu ne bi li što uhvatio, ali nije imao sreće. Prvi put je izvukao mulj. Drugi put je uhvatio morsku travu.
Ali treći put, kada je sunce tek počelo izlaziti iznad horizonta, ribar je primijetio nešto neobično u svojoj mreži. Bila je to mala, zlatna ribica, blistava poput mjesečine na vodi. Kada ju je uhvatio, ribica je progovorila ljudskim glasom i zamolila da ju pusti na slobodu, a ona će mu zauzvrat ispuniti svaku želju. Ribar je bio iznenađen, ali dobar, pa je pustio ribicu na slobodu bez da je iskoristio svoju želju. Kad se vratio kući, ispričao je ženi što se dogodilo, a ona se razljutila. Tražila je od njega da se vrati na more i traži zlatnu ribicu novo korito, jer je ovo koje su oni imali već bilo staro. Ribar se vrati na more, a ribica izvrši njegovu želju i starica dobije novo korito. No starica nije odustajala. Kad je vidjela da je zlatna ribica zaista ispunila ribaru želju, sada je željela novu kuću, ali ne običnu kuću, nego prekrasnu novu kuću s novim dimnjakom i hrastovim vratima. Starac je otišao do mora koje je bilo još nemirnije i ponovo pozvao zlatnu ribicu. Ona je i ovoga puta ispunila njegovu želju. Kad se vratio kući, starac je ugledao ono što je tražio. Prekrasnu novu kuću s novim dimnjakom i vratima napravljenim od hrastova drveta. Misleći da sada zaista ima sve, starac je vjerovao da će njegova žena prestati tražiti nove želje. Ali ona nije odustala. I dalje starcu nije dala mira i željela je još više i više. Ovog puta je željela postati bogata, te je ponovo poslala starca na more ka zlatnoj ribici. More je sada bilo već jako uzburkano. Starac je dozvao zlatnu ribicu koja mu je ispunila i ovu želju. Tako su prošla 2 tjedna kad se starica sjetila da bi mogla postati carica. Poslala je starca ponovo na more zlatnoj ribici. Starac ju je molio da prestane sa svojim zahtjevima koji postaju preveliki. Rekao joj je da se ne zna ponašati, govoriti i hodati kao carica i da će joj se svi smijati. Ali ona o tome nije htjela čuti i natjera starca ponovo na more da traži zlatnu ribicu i ovu želju. Ali starica ni ovdje nije stala. Nakon nekog vremena se potpuno razularila
i tražila da bude vladarica cijelog mora, tako da bude vladarica zlatne ribice i da joj mora stalno ispunjavati želje i biti njezina sluškinja. Jadni starac se tada ponovo uputio prema obali gdje je more već bilo crno i spremala se velika oluja. Starac je pronašao zlatnu ribicu i prenio joj još jednu želju svoje žene. Ribica mu ovog puta nije ništa odgovorila, samo je mahnula svojim perajama i zaronila u duboko more. Starac ju je dozivao i čekao, ali zlatna ribica se nije vratila. Kada se vratio kući, ponovo je vidio svoju siromašnu staru kolibu, a pored nje svoju siromašnu ženu, staricu, koja je u rukama držala ono staro, napuklo korito. Tri praščića. Jednom davno na rubu šume živjela su 3 brata praščića. Iako su izgledom bili vrlo slični, po karakteru su se jako razlikovali. Jedan od njih je bio vrlo marljiv, uvijek je nešto radio, dok su druga 2 praščića više voljela provoditi vrijeme u igri i izležavanju. Tako su 3 praščića nakon odlaska iz roditeljske kuće shvatili da im treba kućica u kojoj će se moći skloniti od kiše. Najstariji praščić je bio jako lijen, pa je odlučio sagraditi kuću od slame. Razmišljao je, manje će raditi, a ostatak popodneva spavati. I tako je najstariji praščić sagradio kuću od slame, a zatim zalegao pripremajući se za spavanje ostatak dana. Srednji praščić nije bio baš toliko lijen, ali ni on baš nije volio raditi, pa je odlučio sagraditi kuću od dasaka. One su ipak jače od slame. Razmišljao je, imat ću sigurniju kuću, ali ipak neću previše raditi. Ostatak popodneva provešću u igri. Tako je srednji praščić sagradio kuću od dasaka, a zatim se nastavio igrati ostatak dana. Najmlađi praščić je bio vrijedan, pa je odlučio sagraditi kuću od cigle. Razmišljao je, puno će raditi, ali će barem imati sigurnu kućicu. Tako je najmlađi praščić pažljivo mjerio i polako gradio kuću da sve dobro napravi. A za to vrijeme najstarijem praščiću je na vrata pokucao vuk i rekao: Praščiću, praščiću, pusti me da uđem u tvoju kuću. Neću te pustiti unutra jer ćeš me pojesti,
reče praščić, a vuk mu odgovori: Dobro, onda ću puhati i puhati i otpuhat ću ti kuću. Pa je vuk puhao i puhao i na kraju otpuhao kuću. Najstariji praščić je uspio pobjeći i sakriti se u kuću srednjeg praščića. Vuk ga je pratio do kuće srednjeg praščića, pokucao mu na vrata i rekao: Praščići, praščići, pustite me da uđem u vašu kuću. Nećemo te pustiti unutra jer ćeš nas pojesti, rekoše praščići, a vuk im odgovori: Dobro, onda ću puhati i puhati i otpuhat ću vam kuću. Pa je vuk puhao i hukao, mučio se, zastao, pa još jače puhao i na kraju otpuhao kuću. Praščići su jedva uspjeli pobjeći i sakriti se u kuću najmlađeg praščića. Vuk ih je pratio do kuće najmlađeg praščića, pokucao im na vrata i rekao: Praščići, praščići, pustite me da uđem u vašu kuću. Nećemo te pustiti unutra jer ćeš nas pojesti, rekoše praščići, a vuk im odgovori: Dobro, onda ću puhati i puhati i otpuhat ću vam kuću. Pa je vuk puhao i hukao i puhao i hukao, zatim još puhao i hukao, ali kuću nije mogao otpuhati. Kad je shvatio da uz silno puhanje ne može srušiti kuću, vuk se dosjetio lukavog plana. Odlučio se spustiti niz dimnjak na ciglenoj kući. Kad je mali praščić vidio što zločesti vuk namjerava, objesio je kotao pun vode, a ispod njega je brzo zapalio vatru. I baš kad je vuk silazio niz dimnjak, praščić je maknuo poklopac, a vuk upao ravno u kotao. Vuk je počeo plakati od bolova i bježati koliko ga noge nose. Odlučio je da više nikada neće jesti praščiće. Tako su naša 3 praščića nastavila živjeti mirno i sretno do kraja života u čvrstoj kući od cigle. Jednog sunčanog jutra Korina se probudila u svom krevetu. Pružila je ruke i zjevnula. Od
očekujući da iz kuhinje zamiriše doručak, ali bilo je tiho. Previše tiho. Korina je ustala i pozvala: Mama, tata! Nitko nije odgovarao. Spustila se stepenicama u dnevni boravak. Prazno. Iz kuhinje nije dolazilo ni cvrčanje, ni mirisi. Obula je tenisice i otvorila ulazna vrata. Ulica je bila sablasno prazna. Nema susjeda koji zalijevaju cvijeće, nema prolaznika, čak ni pasa koji njuškaju okolo. S uzbuđenjem Korina je shvatila: ja sam sama na svijetu. Sve je moje. Prvo je otišla u pekarnicu. Nije bilo prodavačice, pa je sama uzela najveće krafne. Jednu je odmah pojela, a dvije strpala u džepove. Zatim je prošetala do igraonice. Popela se na najveći tobogan, kliznula dolje 5 puta zaredom i nitko joj nije rekao da mora čekati red. Ušla je u trgovinu igračkama. Uzela je ogromnog plišenog medvjedića većeg od sebe i nasmijala se na sav glas. Vidjela je parkirane bicikle ispred sportske trgovine. Odabrala je onaj s ružičastim zvijezdicama na kotačima i provozala se gradskim ulicama. Nitko nije trubio, nitko nije vikao: pazi! Kasnije je otišla na željezničku stanicu. Penjala se po vagonima i zamišljala da je strojovođa. Na trgu je upalila fontanu, skakala kroz vodu i smijala se. Obrisala se s nekoliko ručnika iz obližnje trgovine. Onda je otišla u kino. Sjela je na središnje mjesto i pustila sve crtiće zaredom. Sama u cijelom kinu. Jela je kokice bez da dijeli s ikim. Kako je sunce počelo zalaziti, grad je postajao hladniji i tiši. Korina je sjela na stepenice ispred svoje kuće. Gledala je praznu ulicu. Nikoga da joj mahne. Nikoga da je pohvali kad napravi piruetu. Nikoga da se smije s njom. Odjednom joj više nije bilo važno koliko ima igračaka, koliko sladoleda može pojesti. Nedostajali su joj ljudi. Nedostajala joj je mama koja je kuhala, tata koji je ljuljao na leđima, brat koji ju je gnjavio. Šaptala je tiho: samo bih htjela da se svi vrate. Onda su se počeli pojavljivati mali svjetlosni lampioni u daljini. Prvo 1, pa 10, pa 100. Iz tame su iskakali poznati glasovi: iznenađenje, Korina! Mama, tata, brat, baka, prijatelji iz škole, susjedi, svi su nosili šarene balone i tortu. Objasnili su joj da su se sakrili kako bi joj priredili najveće rođendansko iznenađenje ikada. Smijali su se, grlili i plesali oko nje. Korina je shvatila: najljepše na svijetu nisu stvari. Najljepše je kad imaš s kim dijeliti sreću. I te večeri pod tisućama svjetlucavih lampiona Korina je slavila svoj rođendan, najsretnija na cijelom svijetu.